Velika kriptomjenjačnica je u problemima, to je jedna od tema s kojima ćemo se baviti u ovom videu, u 24 sata, Bitcoin je pao za nekih 400 dolara, odmah je nastala jedna mala mini panika, a ja sam već u današnjem videu objašnjavao koja se to velika manipulacija dogodila i kako su veliki izmanipulirali, postoje i dokazi kako su veliki igrači izmanipulirali skok cijene sa 16.000 na 24, tako da ako još niste pogledajte i taj video, ostanite do kraja, ima jako puno vijesti i by the way, 846 vas je već na Instagramu kripto teme, čim probijemo 1000 followera ovdje i da je giveaway, dijelit ćemo dolare nekome od pratitelja tamo. Ako niste još zapratite kripto teme na Instagramu svaki dan, nekoliko vijesti koje nećete pronaći ovdje na kanalu, uvijek ću se truditi da budu razdvojene vijesti, da nisu iste i ovdje i tamo, tako da zapratite svakako Instagram nalog kripto teme, a mi idemo na prvu vijest koja će biti onako soft i ležerna lagana vijest iz Velike Britanije. Već ste vidjeli tamo da, da se pojavila priča o CDBC-u, sad su malo tamo svi šokirani kakav sad CBDC i tako dalje. Međutim, odma su Bitcoin aktivisti u Velikoj Britaniji povukli po meni lijep potez i sad ću vam pokazati što su napravili. Pogledajte ovo. Napravili su projektor, stavili su projektor preko jedne od najvećih banaka u Velikoj Britaniji i jednostavno cijelu noć je stajala ova poruka preko cijele zgrade Bitcoin fix this i ovo je poruka koja se dijeli već 24 sata u kripto zajednici, dobili su sve poene za ovaj potez i mnogo je Britanaca koji će sada progledat, mnogo je ljudi u svijetu koji će sada progledat, koji će shvatiti što im se sprema u budućnosti, kakva apsolutna i masovna kontrola i kad ljudi shvate da je Bitcoin izlaz, kad ga krenu masovno kupovat po nekim tamo cijenama 100-150 tisuća, mi svi koji smo to prepoznali na vrijeme, ćemo trljati ruke. A Tesla je na jučerašnji dan, prije točno dvije godine, kupio Bitcoin. Tako da je jedna obljetnica, isto ne znam da li ste ispratili vezano za Ethereum gas fee u 12. mjesecu, kako je sve krenulo rasti, kako je porast e, kupovina, prodaja na tržištu se dogodio i tako dalje. Za čak 29,7 se povećao Ethereum gas fee, tako da ono opako. Međutim, idemo dalje opet na statistiku, još jedan dobar podatak se pojavio, čak 11,5 miliona adresa u ovome trenutku je na svijetu koji posjeduju u najmanjem slučaju 0.01 Bitcoin. To vam je, u sadašnj, po sadašnjoj cijeni, to vam je kao da imate 230 dolara u Bitcoinu. Tako da nije, nisu to milioni, čisto da znate. Ali, strašan rast. Strašan rast i ovi pokazatelji su dobri, što znači da sve više ljudi prepoznaje Bitcoin kao taj, kao onaj kojeg se mora imati. Idemo dalje. Mi smo u drugom mjesecu, vrijeme je dan zaljubljenih dolazi, dolazi Valentinovo i tako dalje. By the way, na Valentinovo 14.2. Uh, ide jedan projekt se lansira, radim već par dana kripto istragu i ovih dana ću objaviti video i o tom projektu, naravno u sučelju za članove, tako da slobodno se učlanite u kanal da otključate si pristup svim videima, a 14.2. i Cardano radi svoj jedan upgrade, update kako god želite reći i Cardano zajednica uopće nije uzbuđena oko ovoga, Cardano zajednica koja je navikla svih ovih godina da kad Cardano ima neke velike evente da se ne dogodi, apsolutno ništa, tako da nisu ljudi puno uzbuđeni, svi čekaju bull run, svi čekaju da krene, ono, totalno easy. A Landvolt, Landvolt je jedan od najvećih metavers developer, developer timova u svijetu, odnosno oni su najveći broj jedan ta ekipa, preselili su u Dubai preselili su svoje poslovanje, svoje urede, sve živo su preselili u Dubai, žele biti predvodnik ovog sektora u idućih deset godina zajedno sa Emiratima. im je Uh, sad taj web3 dolazi dolazi metavers i tako dalje svi svi još se nisu nekako opredijelili međutim oni su stavili fokus na nekretnine na nekretnine i jednostavno njihov cilj je da u toj priči budu lideri da budu glavni da imate jedno totalno novo iskustvo kupujete stan možda za koju godinu Neće vam trebati agent da se nađete s njim pa da razgledate taj stan. Ja se sjećam kad sam živio u Dublinu, kad sam tražio stan uh, u desetu jutro kao razgledavanje stana. Mi dođemo tamo, sto ljudi čeka. Sto ljudi čeka da razgleda taj stan. Izgubiš volju da ga razgledaš. E sada, tehnologija koja dolazi, želiš razgledat stan. Želiš da te neko provede kroz taj stan. Želiš vidjeti sve živo u tom stanu. Sjedneš doma, izvališ se, staviš one VR naočale... I eto ga, razgledavaš, ti si tu, unutra si. E oni žele biti lideri u tom svijetu. Idemo dalje, e, Robin Hood 7,6% dionica žele odkupiti natrag od Sam Bankmana, znači Robin Hood želi kontrolu natrag, a 21 milijon dolara za 51 dan posla uzeli su FTX odvjetnici. Sad vi zamislite to kako traje ova kriza, korisnicima su zarobljeni milijoni dolara, 8 milijona korisnika ne može do svojih sredstava, a ovi uzmu 21 milijun za 51 dan posla. Idemo dalje. Ja sam rekao na početku ovog videa da je jedna velika mjenjačnica u problemima, mjenjačnica iz top 10. Da li će korisnici sada početi povlačiti svoja sredstva sa ove mjenjačnice i ugroziti im onda i likvidnost zbog ove vijesti? A ta vijest je da je SEC bacio oko na kraken i da je SEC počeo istraživati kraken. Ovo je ozbiljna vijest i ovo jednostavno treba pratiti jer bi se moglo pretočiti na mnoge druge stvari, mogla bi nastati još neka Depresija lagana na tržištu. Idemo dalje. Jako zanimljiva anketa. Ankete su nekad dobar pokazatelj, a pogotovo kad pričamo o Benjaminu Kovenu. Benjamin Koven je jedan od najcjenjenijih ljudi u kripto zajednici i njegovih deset tisuća ljudi se izjasnilo, tako da nije, nije neka mala brojka. On, on je pitao svoje gledatelje što vi mislite što će se prije dogoditi s Bitcoinom? Bitcoin na 21.000 ili Bitcoin na 25? Ja sam jedan od onih koji su isto glasali na Bitcoin na 21.000. Evo ga, 59.7% ljudi misli da će Bitcoin pasti još dolje, a samo 40.3% njih misli da će Bitcoin ići gore. A mi idemo dalje, psihologija masa je uvijek ista. Psihologija mase je po meni nevjerojatna i zato sa vama želim podijeliti i ovu sliku čisto da vidite kako se danas odvijaju stvari u svijetu, u našoj okolici. Znači, Bitcoin sloboda. Bitcoin i sloboda je jedna blagajna, dug i ropstvo, ova druga, jednostavno ljudi oko nas biraju ovo drugo, ljudi oko nas idu linijom manjeg otpora, ljudi oko nas kažu videoglas, za novi automobil. Oni kažu, pa dobro draga, ovo si možemo priuštiti. Uđu u banku, potpišu 13, 14, 15%, tamo neku kamatu, kupe si taj novi automobil koji ih košta samo 200 eura mjesečno rata, samo 300 eura mjesečno rata. Odu e, sa malim plaćama, jedva budu kreditno sposobni, kupe si stan jer jednostavno na Balkanu je ta kultura imanja. Ako nemaš nekretninu jednostavno nisi uspješan i onda potpišu 30 godina ropstvo za banku, potpišu da rade za dug cijeli život, jednostavno živote sebi, svoje obitelji pretvore doslovno u živote onoga hrčka koji sprinta u kavezu, trči sto nasata, u biti stoji na mjestu cijelo vrijeme, sprinta samo za one žitarice, sprinta samo za one kapi vode tamo i onda dođe u 60. neku godinu i shvati da su vrata kaveza cijelo vrijeme bila otvorena, tako da kroz ovu sliku se dosta toga može vidjeti, a mi smo imali rat mjenjašnica u Australiji, tamo je velika kriptokonferencija, se radi i OKX je pobjedio, OKX je ponudio najviše za sve najbolje pozicije na, na, toj konferenciji, na, na bini, na pozornici, na prilazima. Apsolutno sve će biti u OKX brandirano. A idemo dalje, kripto zajednica se slaže da veliko partnerstvo koje su napravili Solana i Brave, Brave, Brave je browser, čisto da znate, da neće biti dovoljno Solani za velike stvari, za povratak u društvo najvećih, za Uh, jaki rast cijena za eksploziju, da će Solana morati napraviti puno, puno bolje od ovoga. Idemo dalje, Argo kompanija, inače Argo nije Ergo, da ne miješate. By the way, u Ergo sam još uvijek u minusu 760 dolara, mislim da sam stavio tamo prije par mjeseci, stoji, sell order je podešen na 50% profita, pa neka stoji 5 mjeseci, godinu dogodit će se. Uglavnom, Argo kompanija, uh, oni su inače za majnanje uh, Bitcoina, isto su u problemima i otpustili su šefa financa. Idemo mi dalje na Tether. Tether USDT, vjerojatno vam je poznata ova kompanija. Tether je prijavio za uh, četvrti kvartal 2022. godine dobit od čak 700 miliona dolara. Ima ona jako zanimljiv video što bi se moglo dogoditi ako USDT padne. Pogledajte svakako i taj video, odključajte pristup svim videima na kanalu, učlanite se i mi se vidimo uskoro već u idućem.